Hvala lijepa. Evo ovako, prije nego što krenemo, 3 stvari bi se osvrnuo na ovo što smo do sada čuli ovdje. Evo, ja sam liječnik. Prvo, dobar dio stvari uistinu nisam razumio i shvatio, što je definitivno vezano i za matematiku, za zakone, za proračune. To možda nije niti za očekivati da to moram. Ali ispada da stvarno to liječnik sve treba znati da zaštiti svoja prava na plaću prije nego što odem raditi. I drugo, da li ja kao liječnik vas sve trebam imati na svojoj strani kao zaštitnike da bi nakon 30 otišao u dućan i kupio špeceraj. Broj 2. Tu je kolegica dobro je rekla, mislim taj račun je svima jasan. Na 10 godina rada prosječnog bolničkog liječnika 3,3 godine rada. U satima. Nakon 30 godina 40. Ja imam do penzije još 8 godina. Ja sam odradio 32, dakle ja sam sada u 40. godini radnog vremena svog. Broj 2. Strah me, iskreno, da neću više moći raditi 250 ili 300 sati mjesečno. Strah me za kolegicu Čulinović, s kojom se znam od fakultetskih dana, da neće to moći raditi više. Strah me za moje kolege koji sada mjesto mene rade, a ja sam ovdje, da to neće moći raditi. Pa onda ću biti malo sebičan, pa ću se pitati kome ću ja doći sutra na stol? Ili bit ću normalan, pa ću reći kome ćete vi doći sutra? Ja sam pedijatar, kome ćete svoju djecu dati? Ja svoje unuče. Ovaj čas u Hrvatskoj ima jedna bolnica za dječje bolesti, 110 kreveta, u kojoj nas nekoliko sa Rebra još par bolnica radi, jer imaju 1 ili 2 liječnika na 110 kreveta. Ljudi, to je nenormalno. Prije neki dan su mediji prikazali, ja imam maloga psića kući, da se razumijemo, jako ih volim. Peseka i macu koji su se našli na nekom smetlištu, to ste vidjeli, vrlo je tužna i zapravo je srcu je mila je slika. U toj bolnici, i cijela se Hrvatska na noge gleda, u toj bolnici je naša mladunčad. Pa ko se digo? Niko. Već ja ili kolega Ini, skroz nebitno, prti s Rebra tamo, pa onda od tamo se vrati na Rebro opet. Pa kad sam jedan dan došao kući, to smo se zafrkavali, nakon 2 dana što sam prekjučer otišao, sam došao bez ključa, jer negdje mi je ostao ključ, pa nisam znao gdje im je ključ uopće. Di, u kojoj bolnici, di. Pa kes je ispod, ne? I 3. Mi tu spominjemo liječnike. Da, štima. Pa kad je par hiljada liječnika problem, pa mi stanemo na Varaždinski stadion. To je problem hrvatske zemlje. Nije, garantirano nije. To je izmišljeni problem. Drugo, sve što čujete za liječnike se odnosi i preliče se i preljeva se na druge zdravstvene radnike. Ljudi, mi imamo 11 profesija. Nisu liječnici jedni zdravstveni radnici. Ja sam intenzivac, Magara na prvo mjesto. Tu je kolegica koja je operativne struke. Ja sam moćan kada sam u timu, a sam slabašan kada sam sam. Tu vidim kolege i radiološke tehnologije i sanitarne inženjere. Prema tome 11 profesija. To su 100.000 ljudi. Evo, samo za početak. Vidi se da doktor Cvitković nije iz dežurstva danas, inače ne bi bio tako blagorječiv, trebamo pokazati njegovu sliku. Ja sam ga vidio dosta puta kad je dolazio iz dežurstva. No? Koliko imaš? 11 mjesečno? Dobro, nije to ništa. Da. Evo mi ćemo u biti na tragu što je rekla doktorica Čulinović-Čajić i prezentirala je mogućnost jednog novog zakonskog akta, zakona o liječnicima. Mi ćemo govoriti malo šire, pa ćemo reći nešto o eventualnoj mogućnosti utjecaja na zakonodavca da se donese zakon o plaćama zdravstvenih radnika. A apsolutno na tragu ovoga što je doktor Cvitković rekao, jer ipak ne možemo izdvajati
liječnike iz sustava zdravstva, obzirom da jako mnogo zdravstvenih radnika dijeli sudbinu liječnika oko ovih svih problema koji smo čuli sad u ovoj jutarnjoj sekciji. Jako dugo se, biti konkretno kolega Cvitković i ja bavimo problematikom i ovom idejom jednog zakonskog akta i stoga ćemo pokušati na neki način plastično prikazati zašto bi to na neki način bilo moguće. Jel? Uvijek kad se donosi neki zakonski akt se postavlja pitanje mogućnosti, svrsishodnosti tako jednog normativnog akta. Mi ćemo ga komparirati, vidjet ćete uskoro, sa jednim postojećim zakonom koji uređuje sličnu materiju. Kažem, ideja zakona o plaćama zdravstvenih radnika se rodila poprilično, davno, prije par godina. Međutim, nismo to eksponirali javno do nekih prije godinu dana kad smo osnovali Hrvatsku udrugu za medicinsko pravo i onda smo izašli par puta baš sa tom problematikom u javnost i apelirali na zakonodavce, državne institucije da se na neki način otvori to pitanje. Nakon toga što pozdravljamo, su se javile i što je rekla doktorica Čulinović-Ajić i inicijative strukovnih, na tragu toga strukovnih organizacija po pitanju toga, ali da se donese zakon o plaćama liječnika. Međutim, opet kažem, dobra inicijativa, međutim mislim da treba obuhvatiti apsolutno sve zdravstvene radnike. Kad govorimo o postojećem zakonodavnom stanju, mislim ovo je svima poznato, kako se definira plaća u sustavu javnih službi. Postoji zakon o plaćama u javnim službama, pa zakon o osnovici, pa onda ima uredba o nazivima radnih mjesta, pa je onda temeljni kolektivni ugovor, pa je onda kolektivni ugovor za djelatnost zdravstva. I onda to je dobro kolega Rožman na par slajdova prezentirao, nije moglo stati na jedan slajd koliko ima tih inih dodataka, mislim, koji neki od njih stvarno nemaju logičkog smisla, kao što je taj dodatak na odgovornost za život i zdravlje, ali evo, očito je to na neki način, što smo i malo prije čuli, kompenzacija na takvo stanje i relativno niske plaće u sustavu zdravstva. Naravno, ono što smo i mi kao udruga dosta puta i s tim izlazili u javnost, mislim, mi smatramo zaista da taj kolektivni ugovor ne može ništa riješiti. Mislim, to je činjenica da on ovisi o dnevno političkim prilikama, situacijama interesnim, trenutnim, da li vlade, da li sindikata, da li udruge poslodavaca, ali to je jedan element koji ne može zadovoljiti svoju svrhu i smatramo da se sa kolektivnim ugovorom i kolektivnim pregovaranjem ovo kompleksno pitanje apsolutno ne može ni na koji način riješiti. Naravno, rezultati tog zakonskog okvira su poznati, svi znamo, evo to su neki izvaci pogotovo je to kulminiralo sad ovih zadnjih dana sa štrajkovima, sa nezadovoljstvom i svim ostalim situacijama, tako da o tome ne treba previše govoriti. Evo, to je element koji postoji i za koji mi smatramo da bi mogao biti preslikan u sustavu zdravstva. Dakle, u hrvatskoj normativi postoji zakon o plaćama sudaca i pravosudnih dužnosnika. Dakle, kad se on donosio, zakonodavac se pozvao na određene elemente. Imamo tu, jako su simptomatične odluke, odnosno pravorijek Ustavnog suda koji je na neki način potvrđivao
potrebu donošenja jednog takvog akta, jel? I mene je zainteresiralo poglavito par ovih sintagmi, određenih nekakvih riječi za koje smatram da apsolutno trebaju da stoje i da trebaju stajati u sustavu zdravstva. Dakle, što se kaže? Koja je osnov donošenja zakona o plaćama sudaca i pravosudnih dužnosnika? Kaže, materijalna neovisnost sudaca, ne radi mikrofon, nema veze, čujete me. Sudaca radi stručnog provođenja pravde i očuvanja javnog poretka kao temeljnih vrijednosti. Dakle, javni poredak kao temeljna vrijednost. Kaže, svi elementi sudačke plaće i naknade moraju biti primjereni dostojanstvu profesije i teretu odgovornosti. Znači, dostojanstvo profesije i teret odgovornosti. I ono što je ključno, jer je bilo tu par situacija kad sam donosio prijedlog zakona, bilo je dosta nedorečenih pitanja i onda je Ustavni sud rekao da ta norma o određivanju plaća mora biti precizna i određena za onoga na koje se on odnosi prema adresatu. Mislim, kad kompariramo sa sustavom zdravstva, znamo kakva je ta norma, da je ta norma totalno neodređena, nejasna, neefikasna i sve ostalo. Znači, Ustavni sud kaže da norma određivanja plaća i takvih nekih situacija treba biti jasna i određena. Sad se ja pitam, odnosno mi se pitamo, što zdravstvene profesije nisu dostojanstvene ili zdravstvene profesije nemaju poseban teret odgovornosti, odnosno zdravstvene profesije nemaju i ne trebaju imati preciznu i određenu normu po pitanju plaća i naknada na plaći. Daj vratit ću slajd prije. Ne, prije slajd. Gledajte ovo, još jedno vratit. Ne, iza slajd. Još jedan slajd iza. Nema što. Ne, pardon. Sad još sprijeda jedan krivo. Ok. To su naša pitanja. Sada se vrati, please, na slajd. To. Gledajte ovo. Osobno ja ne znam što bi rekao. Na ovu točku 1. Radi stručnog provođenja i pravde imat će sigurnu i dobru plaću. Nije bitna cifra. Nebitno. A bitno je što piše. Ja, radi stručnog provođenja pravdi, dr. Čulinović, idem pred sud, a ne da dobijem plaću, nego me se sudi. Jer nisam stručno napravio nešto. Na jednom od prošlih kongresa medicinskog prava sam s jednom sutkinjom razgovarao, pa sam joj pitao, čujte, je li pečete vi palačinke? Kaže ona, pa da. Nakon smo za kavan su pričali. Rekao, pa dobro, znate palačinka pa u zrak. Kaže, pa znam, pa dobro, pa to radi. Kaže, pa ne, pa dobro. Ali možete to napraviti 2 puta? Kaže, pa bi. Jel možete 5? A mogu vata i 5. Rekao, možete 10. Ma sad. Rekao, a 100? Nije makar. A 1000? O čemu me pita? Rekao, pa ne možete ti, 1000 puta to, pa ne mogu. Ko to može? Rekao, ma nemojte, rekao, a ja kad 1001 puta, kad to ne napravim, kad mi palačinka padne, ja završim pred DORH-om, tu je bila jedna kolegica iz DORH-a, ja tamo završim, taj 1001 puta, pa to je ljudi normalno. Broj 2, što ja nisam dostojanstven. Nisam dostojanstven. Ima ljudi koji vole auto i koji mijenjaju auto. Štima. Ja recimo, jedni auto mi služi da me auto vozi. U životu imam 3 auta. Prvi Škoda koja mi je trebala 10 godina. Drugi moj Berlingo, to mi se svi smiju, jer ga zovu ga kutija, 20 godina je trajao i sad sam ga dao svome kumčetu. I kupio sam Dačiju, Dastera, za 110.000 kuna iz Njemačke, znate ono što vam uvoze.
Sad razgovaram pred jednom bolnicom s jednim poznanikom, gleda on taj auto. Jo, pa super ovo ono. Ja rekao, daj evo, 110.000 kuna. On kaže, aj, kad bi meni bilo 110.000 kuna. Rekao, pa podigni kredit. Mislim, nije to baš ono sad da se ne može reći. Kaže, on kaže, kredit. Rekao, pa da, pa mislim, pa ja sam podigao sa kredit na 10.000 eura, to ti je 75, 30 mi je bila jedna stambena štednja koju sam imao i to ti je 110. On kaže, ti si podigao kredit, ti si dobro. Šta, podigao sam kredit. Šta, nisam dostojanstven? Šta? Možemo se vratiti. Hoću reći, što tu radiološki tehnolog nema odgovornost, ja sam u intenzivnoj. Kada mi slika mi dijete, što nema odgovornost na koji način sliku, pa ja tu sliku gledam. A gledam ono što mi on poslikao. Ali nije to mobitel, ljudi, to nije mobitel. Za oslikati tu sliku, ljudi, trebate se naučiti šta ćete oslikati. Na koji način, s kojom projekcijom. Tu se spominjali su se fizičari, ma da, fizičari. 21. stoljeće. Nije medicina 19. Pavla Povlati Bože više. Temeljna ljudska vrijednost. Ja se slažem, ja sam i sudski vještak, pa imam se prilike se vrtiti i pod sudom. Jako volim osjećaj kada sudcu vjerujem, kad ga vidim i kad znam da će presuditi pošteno, jer cijeni moje temeljne ljudske vrijednosti. I osjećaj za pravdu i slično. Sorry. A šta mi ko liječnici ne čuvamo isto vaše, na kraju i svoje, kad dođem kao pacijent, svoje ljudske vrijednosti. Pa čuvam ih. Zato sam došao kući bez ključa, nakon što sam prekjučer od kuće otišao. Još samo šala za kraj, pa duži već puno. Kad sam se pozdravio sa svojom ekipom u intenzivno, kad sam ušao, onda pa dobro, šta tu radite? Rekao, ključe sam ostavio tu. Onda jedna mi je sestra mi je rekla, kaže, Jel Cvitkoviću, kaže, ti to ono od prekjučer, sad po kuće je došao. Ja rekao da, kaže, ne bi ti meni u kuću ušao. Dakle, evo, praktički je ovo odgovor na pitanje potrebe tog jednog normativnog akta. Mi mislimo da zaista svi ovi elementi koji su donijeli mogućnost sucima i pravosudnim dužnosnicima da imaju svoj normativni akt po pitanju plaća, definitivno se može preslikati na sustav zdravstva, jer zdravlje i zdravstvena zaštita je, osobno mislim, pravnik sam, ali mislim da je to ipak prva i temeljna ljudska vrijednost. Apsolutno. Sad, mislim, većina vas sigurno zna, većina zna što taj zakon o plaćama sudaca i pravosudnih dužnosnika sadržava i jako dobro se apsolutno sve to može preslikati i na zakon o plaćama zdravstvenih radnika. Dakle, on sadržava odredbe o primjeni na adresate, dakle na suce i pravosudne dužnosnike. Dakle, po našem nekakvom mišljenju bi on trebao sadržavati apsolutno sve zdravstvene radnike, dakle bez isključivosti i liječnika ili bilo ko, dakle on mora sadržavati sve koji rade u sustavu zdravstva, odnosno zdravstvene radnike. Dakle, on mora sadržavati apsolutno sva prava, plaća i kompenzirati i uračunati sve ove dodatke i naknade materijalnih troškova, naravno utvrditi osnovicu za izračun, utvrditi koeficijente složenosti kroz taj zakon, utvrditi mogućnosti materijalnih i drugih naknada. Sad je ovo zanimljivo, dakle taj zakon je jako zanimljiv zato što jučer smo potegli to pitanje i opet smo dobili odgovor kroz ovaj zakon kako kolegica Habek iz Kutine je postavila pitanje kako stimulirati zdravstvene radnike u Domu zdravlja Kutina i u takvim dislociranim centrima, dakle ne
velikim gradskim središtima i županijskim. Dakle, Zakon o plaćama sudaca i pravosudnih dužnosnika je omogućio ministru pravosuđa da u nekakvim deficitarnim područjima na neki način da mogućnost povećanja do 50% plaće sucima. Dakle, ovo je jedan element koji je apsolutno primjenjiv na sva ta područja gdje nam fali liječnika i zdravstvenih radnika, da se također kroz neki način utvrde i ta posebna rješenja o plaćama, odnosno naknadama. Jel? I taj zakon je utvrdio obvezu osiguranja. Dakle, dakle, sva pitanja koja nas muče, odnosno koja muče zdravstvene radnike i pitanje osiguranja i profesionalne odgovornosti je apsolutno pitanje koje je uvijek otvoreno, koje je nedorečeno u našem sustavu zdravstva od davnina, a ovaj zakon je utvrdio i tu obvezu osiguranja za suce i pravosudne dužnosnike. Uz to, naravno je, opet ću se vratiti, uvijek se ponavljam, ali što ću, tako nam je. Jučer smo spominjali taj jedan temeljni akt u sustavu zdravstva, obzirom da se poteglo pitanje zdravstvenog osiguranja, obveznog osiguranja, pitanje radnog vremena. Naš stav je da je to kompleksno područje treba definirati zakonikom. Dakle, nama u sustavu zdravstva treba zakonik. Dakle, zdravstveni zakonik koji će sadržavati apsolutno sve elemente i temeljna načela obavljanja djelatnosti u sustavu zdravstva, koji će definirati položaj, prava, radno vrijeme zdravstvenih radnika, pitanja, apsolutno sva. I onda se mogu donositi i drugi akti, zakonski ili podzakonski akti, ali temeljni normativni akt treba definitivno biti zakonik. Jel? Sa ovim nekakvim načinom mi mislimo da bi se dosta toga riješilo, pogotovo ovih pitanja, problematičnih pitanja plaća i naknada plaća i prekovremenih sati i svih ostalih problematičnih pitanja. Evo ga, za kraj. Ovo je jedna anketa. Dakle, mi mislim da ju možemo naći na mnogim portalima ili svjetskim tiskovinama. I moja zadnja rečenica, odnosno naša. Jučer je ovako, evo ja sam sretan, a reći ću vam zbog čega. Jučer je doktor Car je rekao, sad ću parafrazirati, kao ovo mi liči, nije on to u lošem smislu, mislio vi koji ga niste čuli. Ovo tu mi liči na mjesto gdje se jednim drugima plaćemo. Ne. Ja sam sretan jer znam da ćete vi sutra razumjeti mog kolegu kada vam dođe. I zato sam sretan. A sretan sam zbog sebe i svojih što ću razumjeti vaše pravne norme i kad mi baš ne sjedaju dobro, ali ću ih razumjeti. Zato sam rekao na početku, na onoj uvodnoj našoj riječi, ljudi, jedini je cilj da učimo, komuniciramo i razmjenjujemo znanje. Hvala.